Naša udruga je udruga hrvatskih branitelja dragovoljaca Domovinskog rata koja djeluje na području Republike Hrvatske i ima 58 nižih ustrojbenih oblika. Sačinjavaju podružnice, ogranci i klubovi. Jedna od podružnica je podružnica Zagrebačke županije koja u ovom trenutku broji oko 2500 članova. Znači cijela udruga broji 11.150 članova u ovom trenutku, ne znam točno. Radimo dakle s braniteljskom populacijom koja su isključivo dragovoljci Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji. Dijelimo naše, znači naše djelovanje ide u dva smjera, promoviranje istine o Domovinskom ratu i psihosocijalna podrška hrvatskim braniteljima. Jedan od naših projekata je svakako i kultura branitelja, znači ono što ne kultura branitelja, krivo sam rekao, nego izražavanje branitelja kroz kulturne aktivnosti. Kao što vidite, mi se i nalazimo sad u našoj galeriji, gdje prvenstveno izlažu branitelji, njihova djeca, ali i akademski slikari, svi zainteresirani. Što se tiče ostalih projekata, ja bih tu spomenula ove njihove obljetnice koje su njima izuzetno važne, ne samo njima, nego bi trebale biti važne svima nama, pogotovo našim mladima, i sad se trudimo što više te mlade upoznati, uključiti u projekt. Imamo još jedan krasan projekt koji se zove Virtualni domovinski rat, gdje znači putem digitalne tehnologije, sad ja vam nisam stručnjak u tome, prikazujemo znači operacije i akcije iz Domovinskog rata. To se može naći na našoj stranici, djeca to mogu pogledati, to njima vrlo blisko. Udruga je osnovana 1995. godine, znači imamo puno godine, imamo puno iskustva, radimo. Prije smo bili prepoznati po tome što smo bili u Gundulićevoj 45, pa su svi znali. S obzirom na potres i na poplave, evo, mi smo se preselili s 1.3.2021. godine, ovaj prostor tu u Šenojinoj 11. Malo je u dvorištu, nije onako direktno, se ne može ulaziti, ali dečki nađu. Svaki ko treba je dobro došao, svakom kome treba pružiti bilo kakav savjet, bilo kakvu pomoć, može nazad, može doći. Nikada se nismo fokusirali na to da to isključivo moraju biti naši članovi, dakle bilo koji branitelj, ako ima potrebu, ako treba savjet, ako treba uputu, smije doći, smije nazvati, da pače, mi smo otvoreni za sve. Isto tako dobro surađujemo sa Zakladom hrvatskih branitelja, koja znate da je preuzela i stipendiranje djece i daje te financijske potpore. Evo, tu nam je nažalost s jedne strane i strašno žao što se radi o sve većem broju branitelja koji traže pomoć. Cijene su visoke, primanja su mala, djeca rastu ili odlaze od kuće, tako da se ljudi ne snalaze najbolje u životu, jer je strašno teško s tako malo novaca proživiti od prvog do prvog. Eto, tu je Zaklada isto tako da je svoj veliki doprinos, jer koliko god se mi ljutimo da je to dugo traje i da je to i cijela Hrvatska je tu, mislim, i da to kad ću dobiti. Ali znate, kad dobite nekakve 3-4 tisuće kuna, to vam beskreno puno znači, barem ja, barem meni, vjerujem da tako i dečkima, jer u realnom svijetu da i drugo da vam ne treba, ne biste nikad zatražili. Mislim, to je ovaj... Eto, to su vam nekakvi naši projekti. Projekti se naši u svakom slučaju orijentiraju na branitelja. Znači, svaki projekt ide direktno prema njemu i prema djeci. Velika nam je želja da se mladi što više uključe, jer mi polako starimo, odlazimo. Neko treba pamtiti ko je stvorio državu, ko je položio život za tu domovinu, i treba ostati svakako veliko sjećanje na njih i poštovanje. Bez obzira da li se mi ovako ili onako slagali ili ne slagali, ili postoji nešto što se u Hrvatskoj zove hrvatski branitelj. I njemu treba odati svaku počast. Bez obzira šta god neko rekao da smo ovakvi ili onakvi, imam jednu rečenicu koju ja uvijek moram reći, a to je: nemojte mi nikada reći da branitelji imaju privilegije. Branitelji imaju prava koja izlazi iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja. Neko u Saboru digao ruku i smatrao da ti ljudi to trebaju dobiti, i zato mislim da svi ljudi koji žive u našoj domovini bi trebali to prestati govoriti, i trebali bi možda se malo okrenuti onim Amerikancima koje inače previše ne volim i reći hvala što ste služili.